U velikoj sali općine Visoko održana je prezentacija projekta proizvodnje jalapeno paprike, sorta zeleni fefero na području općine Visoko u 2019. godini. Prezentaciju su održali predstavnici firme Karl Kune iz Kozarske Dubice, koja je sestrinska firma njemačkog koncerna Karl Kune. Ova firma je jedan od najvećih kupaca povrća u Europi, a u posljednje 4 godine proizvodnju i otkup povrća pokrenuli su i u Bosni i Hercegovini. Jedna od kultura za kojom postoji poseban interes jeste paprika zeleni feferon sorta jalapeno. Dakle, mi se bavimo proizvodnjom i otkupom jalapeno paprike, gdje nudimo cjelokupni program, dakle sadni materijal, repromaterijal koji uključuje gnojiva, zaštitna sredstva, sisteme za navodnjavanje, kao stručnu podršku agronoma, vozila za transport jalapena paprike, domaćinstva, te od domaćinstva do kaknja gdje se sortira, a od kaknja do Kozarske Dubice, odakle ide za Njemačku gdje se prerađuju u našim pogonima. Cijena kilograma otkupne ove paprike jeste 0,90 feninga, a očekivani prinos po dulume negdje 4 do 5 tona, dakle poljoprivrednik su u jednoj solidnoj sezoni može nadati zaradi od 2600 do 3300 konvertibilnih maraka, ove su od toga što ću uzeti iz našeg programa. Pored zainteresiranih potencijalnih proizvođača, prezentaciji je prisustovao i stručni saradnik u službi za poljoprivredu općine Visoko. Agronomi Elmir Čeliković i Muhamed Lemeš predstavili su proizvodnju jalapeno paprike visočkim poljoprivrednicima, kao i uvjete saradnje sa ovom firmom za sezonu 2019. Dakle, zainteresovani će nakon prezentacije, ukoliko žele, moći potpisati ugovor, a mogu također naknadno potpisati u dogovoru sa općinskom službom za poljoprivredu, gdje će se moći javiti kod stručnih saradnika, ostaviti svoje podatke, mi ćemo svakako biti u kontakt sa ljudima koji rade na tim mjestima, gdje ćemo naravno doći do toga da se potpiše ugovor. Sastanku se odazvalo 20 zainteresiranih poljoprivrednih proizvođača, a planirano je da se ugovori sa proizvođačima potpišu do početka februara tekuće godine.